Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovog važnog tjedna koji će završiti tako što će u koloni sjećanja, duboko sam uvjeren, 18. studenog u subotu ponovo u Vukovaru biti više od 100.000 Hrvata. Tim, ali i nekim drugim povodima, večeras smo u bujici odlučili ugostiti predsjednika Savjeta za branitelje grada Vukovara, savjetnika ministra hrvatskih branitelja Tome Medveda i predsjednika Stožera za obranu hrvatskog Vukovara, gospodina Tomislava Josića. Gospodine Josiću, dobra vam večer. Dobro večer i pozdrav svim gledateljima. I legendarnog veterana HOS-a, vukovarskog dragovoljca, tri puta ranjenog, nijedanput odlikovanog Damira Markuša. Gospodine Markuš, dobra večer i vama. Dobro večer. Zajedničko jednom i drugom, da ste recimo za razliku od Predraga Matića Freda, nijedan ni drugi nemate nikakva odlikovanja, Josiću. Pa ne sekira me i ne pati me. Odlikovanja imaju oni, puno onih koji nisu trebali dobiti, a puno onih koji su trebali dobiti, ti nisu ni bili ni blizu. Ali znate što mi imamo zajedničko? Mi imamo jedan drugog. Imate smo ostali i u ratu i u miru prijatelji. Dobro, to će demonstrirati večerašnja emisija koju ćemo zapravo započeti na jedan neobičajan način. Prije svega zahvaljujemo Josiću što je meni Markušu donio ovaj znak. Što je to, gospodine Josiću? To je službeni logo, znači dana sjećanja, obilježavanja dana sjećanja na žrtvu Vukovara. Na plakatu se nalazi taj znak i znači značke su izrađene i trebalo bi da svi voditelji ovaj tjedan na svim televizijama nose te značke u spomenu na dan sjećanja. Evo, ja ću nositi u sve tri emisije. Da ste mi dali, recimo, u petak, nosio bi u četiri. Sad moram nositi u tri, to je malo nezgodno, ali nosit ću sa reprizama u šest emisija. Ima još jedan znak ovdje na rukavu Damira Markuša, pa ja sad pozivam ove jako hrabre koji uhićuju djecu po Zagrebačkoj Dubravi. Neka dođu u sljedećih sat vremena. Emisija ide uživo. Dođite, gospodo drugovi, i otmite ovaj znak ako možete Damiru Markušu. Pozivamo vas, imate sat vremena. Još ono što na početku želimo istaknuti, to je velike i od srca čestitke Hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji koja se na svu sreću i uz veliko znanje i hvala Daliću i svima plasirala na svjetsko nogometno prvenstvo u Rusiji, gdje će dostojno braniti boje naše nacije. Međutim, zviždalo se hrvatskoj himni u Grčkoj. Vidjet ćemo sad jednu fotografiju iz koje će vam svima biti jasnije tko je to zviždao hrvatskoj himni. Evo, gospodin Josić, vidimo ovdje zapravo zastave službene Republike Srbije. Svi kažu da su srpski navijači zviždali na hrvatsku himnu, osim komentatora koji je prenosio i komentirao utakmicu Drage Ćosića. Što vi kažete? Dobro, vjerojatno to nije čuo, iako me ovo apsolutno ne čudi. Znamo ko prijavljuje razne, pod navodnicima, incidente koji se događaju na utakmicama hrvatske reprezentacije, tako da nas ne čudi ni ovo da ipak su vjerojatno srpski navijači koji se pomiješaju sa našima i oni navijaju. Međutim, moraju naši navijači u tom trenutku reagirati, to ne dozvoliti. Na stadionima se svašta može dogoditi. Da, naših nije bilo, navijali su grčki s njima. Imamo još jednu fotografiju koju će sad Markuš kao iskusni navijač prokomentirati. Sjećate se, dragi gledatelji, da smo još prije početka sezone na mom Facebook profilu objavili i ovu fotografiju kada je igrala Rijeka u Pireju protiv Olimpijakusa. Vidimo za kog su navijali, odnosno vidimo navijače srpske, ali da vidimo odakle su došli. Došli su iz Vukovara. Ohoho. Markuš, što kažete, su navijali za Olimpijakos ili Rijeku? Da, zanimljivo. Velimira, ja ću te podsjetiti. Pa bili smo skupa kada je košarka bila, kada je Srbija i Portugal, recimo, ili Francuska, kada je bilo Borovo naselju i kada je naša hrvatska policija spriječila ultrase iz Vinkovaca da dođu na tu utakmicu. Je tako. Zbog čega? Nije mi jasno, dakle, da je hrvatska policija spriječila hrvatske navijače da dođu jednostavno tamo vidjeti utakmicu. Međutim, evo vidimo kako ovi združenim snagama navijaju naravno protiv Hrvatske i protiv svega što je hrvatsko, kao gledajte. Gdje god na terenu bili Torcida, Boysi, Armada, uvijek naša pobjeda. Tako da, lako ćemo i s njima.
Da, podsjećamo da je tom prilikom u Vukovaru, mislim da je riječ o ženskom prvenstvu u košarci bilo, da su srpski navijači uzvikivali biće mesa, plaćemo Hrvatsku. Nožica Srebrenica, tako je, Nožica Srebrenica, bili smo skupa. Dobro, nijedan nije uhićen radi toga. Nijedan, ali zato nas interventno oko nas, malo što nas je bilo, bili su oko nas i ono kao da smo mi ne znam što sad. Bez obzira na sve, ipak događaju se lijepe stvari, a jedna od najljepših je u svakom slučaju nakon 26 godina povratak Hrvatske vojske u Vukovar. Vidjet ćemo kako je to bilo prošli petak u gradu heroju. Iznimna čast danas biti ovdje u Vukovaru. Jutro smo krenuli na hodnju iz vojarne u Vinkovcima, 25 km sa velikim emocijama, punim srcem. I evo, došli smo ovdje u vojarnu da ostanemo tu i da zaživimo sa gradom Vukovarom zajedno. Samo tjedan dana uoči još jedne tužne 26. obljetnice pada grada heroja u srpske, četničke i jugoslavenske kandže, Vukovar se suočio s novom velikom pobjedom. U grad se nakon puna 2,5 desetljeća vratila Hrvatska vojska. Ponosna sam da sam kao vrhovna zapovjednica Oružanih snaga Republike Hrvatske dočekala ovaj dan da postrojim Hrvatsku vojsku u hrvatskom Vukovaru. U sklopu nove politike domovinske sigurnosti i povratka Hrvatske vojske u gradove, i Vukovar je dobio vojarnu koja nosi ime po legendarnoj 204. brigadi. Hrvatska vojska se danas vraća u simbol obrane Hrvatske od velikosrpske agresije. U grad u kojemu su ispisane najsvjetlije stranice hrvatskog domoljublja, požrtvovnosti, junaštva. Upravo je bitka za Vukovar označila konačan početak kraja pustih snova o velikoj Srbiji, a branitelji Vukovara upisali su se trajno svojim junaštvom u hrvatsku povijest. Uz vrhovnu zapovjednicu Hrvatskih oružanih snaga Kolindu Grabar-Kitarović i dužnosnike Vlade Republike Hrvatske, svečanom otvorenju nove vojarne nazočili su i ratni zapovjednik obrane Vukovara Branko Borković Mladi Jastreb, kći Mile Dedakovića Jastreba, kao i članovi herojskih obitelji Zadro, Babić i Šoljić. Mi smo imali sjednicu vlade prošle godine 17.11.2016. godine. Ja sam obećao gradonačelniku grada Vukovara, predsjedniku Hrvatske vlade, gospodinu Andreju Plenkoviću, da će Hrvatska vojska doći u Vukovar. I mi smo došli u Vukovar. Vojarna u Vukovaru prostire se na 10.000 kvadrata i ima 4 objekta. Zapovjedništvo, spavaonicu, radionicu i natkriveni dio gdje će biti smještena vojna vozila. U Vukovarskoj vojarni bit će smještena inženjerijska satnija Hrvatske vojske s 85 vojnika. No, to je tek početak. Hrvatski vojnici, u ime grada Vukovara, dobrodošli kući, dobrodošli u vaš Vukovar. Dolazak Hrvatske vojske u Vukovar osim simboličnog i sigurnosnog značenja ima i ekonomsku te duboko političku komponentu. Hrvatski vojnici i časnici sa sobom će dovesti obitelji. Vukovar će još više živnuti, a lokalni simpatizeri agresivne Srbije postaće još veća manjina. Besmisleni Erdutski sporazum postaće mrtvo slovo na papiru, a takozvana mirna reintegracija Hrvatskog Podunavlja potpuna besmislica. Gospodine Josiću, kako su Vukovarci, evo i vi ste pripadnik 204. brigade, doživjeli povratak Hrvatske vojske u grad Vukovar? Pa eto, nakon 26 godina je se vratila Hrvatska vojska u grad Vukovar. Nažalost, na moju veliku žalost, nije došla puno prije. Ja bih volio da je ušla kad je trebala, znači kad je bila Oluja. Ja mislim da bi bila sasvim druga priča. Nažalost, evo, došla je nakon 26 godina i moramo to pozdraviti. Puno je tu truda uloženo, puno razgovora. Zahvalio se i čestitao ministru Krstičeviću da je uopće odradio taj posao i napravio to što je napravio. Nažalost, razočaran sam kad vidim, znači Hrvatska vojska se nakon 26 godina vraća u grad i prolazi, ide pješke iz Vinkovaca za Vukovar, na ulicama grada Vukovara nije bilo nikoga. Imao sam osjećaj kao kad mi idemo 2.5. u Borovo selo, e tako je isto u Borovo selo izgleda, znači nikoga na ulici nema. Ja sam siguran da je se vojska sa Ukrajine vraćala nakon 20 godina u Vukovar, da bi je dočekalo bar jedno 5-6 tisuća ljudi na ulicama uz veliku pompu i veliko slavlje. Hrvatska vojska se vraća u grad Vukovar. Puno truda je uloženo da se to odradi i napravi. Mislim da je to veličanstveno, da je odrađeno. Nažalost, čini mi se da to ljude baš ne zanima. Razgovarao sam i sa ljudima koji rade u službama, raznim službama i tajnim službama u gradu Vukovaru.
i svi imaju informacije da to Srbima, znači srpska nacionalna manjina uopće ne odgovara da su se oni vratili. Nažalost, imam informacije da ima puno i Hrvata kojima to ne odgovara, pa mi nije jasno kako hrvatskom čovjeku može smetati da se vrati hrvatska vojska u grad Vukovar. Čudan smo mi grad. Morat ćemo neke stvari u gradu mijenjati. Puno toga mislim da je se promijenilo, mislim da ide grad naprijed, međutim kad se takve stvari dogode, onda uvijek razmišljam. Možda je se moglo više napraviti, možda smo trebali više napraviti, možda smo trebali napraviti na neki drugačiji način. Kako vi komentirate ove Jošićeve riječi, gospodine Markuš? Zajedno ste se borili, vi ste bili u HOS-u, vojska se vraća, međutim, eto, nije bilo sve baš tako spektakularno kao što smo prikazali u prilogu. Naprosto u vojarni je bilo lijepo. Vidi se na tim vojnicima da su ponosni, na predsjednici da joj je drago, na Krstičeviću da se potrudio, na Penavi da ih je dočekao raširenih ruku. Međutim, činjenica da postoji komponenta u vlasti koja se zove SDSS, koja bi sve dala da se hrvatska vojska nije vratila u Vukovar. Slažem se apsolutno sa mojim suborcem, sve što je rekao, sve je tako stoji. Ja bih bio još sretniji da se produžili još koji kilometar, recimo Borovo selo, pa da je tamo baza hrvatske vojske, tako da oni tamo početnici gledaju svaki dan hrvatsku elitu, hrvatske vojnike, one koji ih je porazila, dakle, u domovinskom obrambenom ratu. Ali treba pozdraviti svakako i taj prvi korak. Siguran sam da će nakon toga krenuti sve bolje i malo ćemo biti strpljivi. Dajmo i priliku. Ono što je zanimljivo, zasjedalo je, čini mi se, jučer, gospodine Josiću, i takozvano srpsko vijeće, kako oni kažu, opština, pa da me sad vijeće ne kazni, u prijevodu općina. Pupovac kaže da tamo je zgrožen, zato jer su, navodno, hrvatski branitelji dobili nekih 50-ak stanova. Je li to točna informacija? To je točna informacija i naravno i dogradonačelnik koji dolazi po ključu, znači iz srpske nacionalne manjine, odmah se isti dan oglasio i digao na sve četiri, znači smeta im da je nekih 50-ak ljudi iz Hrvatske, znači hrvatski branitelji, da su dobili stanove u gradu Vukovaru, pa se pitaju po kojem ključu i kako su oni dobili. Međutim, za vrijeme SAO Krajine je dovedeno, ja mislim, jedno 10.000 Srba u grad Vukovar, po ne znam kojem ključu. Interesantno da ne smeta ni do gradonačelniku, ti ljudi im ne smetaju što su došli, ni Pupovcu ne smetaju ti ljudi koji su za vrijeme SAO Krajine došli. Znači, oni su dobili stanove, došli su iz nekih dijelova SAO Krajine, dobili su stambeno zbrinuti u gradu Vukovaru po nijednom ključu. Nikad se od njih niko nije zapitao, niti je postavio bilo kakav upit kako je to moguće da su ti ljudi zbrinuti. Međutim, ako hrvatski branitelji dobijaju, onda im smeta, ali kaže, promijenit će se nacionalna slika u gradu Vukovaru. Pa i treba se promijeniti. Nacionalna slika u gradu Vukovaru je apsolutno jasna, samo treba napraviti popis kako spada, kako se radi u svim dijelovima Hrvatske i nikakvih problema neće biti sa nacionalnom slikom u gradu Vukovaru. Nažalost, u gradu je napravljen popis onako kako je napravljen i zato smo imali te probleme svih ovih godina koje ne znam ni sam kako ćemo riješiti, jer vidim da to izgleda nikog ne zanima. Nije li Markuš, nacionalna slika Vukovara promijenjena 1991. kad su očistili Hrvate i sve druge nesrpske stanovnike grada? Da, istina. I zamislite, imaju obraza uopće dizati glas. Znači, oni ne razgovaraju s nama, oni ne pregovaraju, oni dižu glas na hrvatske branitelje. Pa to je strašno. Svuda u svijetu pobjednik piše povijest. Što se to kod nas događa? Pa dokad ćemo mi dopuštati, dakle, da koje kakvi likovi, Pupovac, znate, to je otrovna gljiva, pa Đukela, jel? Mi kažemo Đukela za onoga tamo koji je bio vođa pobunjenika na pakračkom lipičkom području, koji je odgovoran za smrt, dakle, doktora Šretera i za logor Buće. Pa dokad će oni ovako krestariti hrvatskom, dizati tenzije, dakle, u srpskom narodu i opet puntati taj srpski narod protiv hrvatskog naroda? Pa mislim, zaista je bilo vrijeme da i koalicija malo poradi na tome da takve likove izbace iz svojih redova i da srpsku nacionalnu politiku vode ljudi koji su Srbi s nama i u HOS-u bili u svim ostalim hrvatskim postrojbama i branili hrvatsku domovinu. Oni su pokazali da je vole i oni bi trebali voditi politiku srpske nacionalne manjine, dakle Srbi koji su branili s nama Hrvatsku. Gospodine Josiću, kaže Pupovac, ako se ne varam, citiram ga, ćirilične ploče vratit će se natrag u Vukovar. Nije upitno uopće, samo je pitanje kada i kako. Što vi kažete? Ja se slažem da je upitno kada i kako. Znači, to mislim da mi nećemo doživjeti to da se dogodi. Znači, a vjerujem da neće doživjeti ni on. Mislim, mogu oni pričati. Ja bih volio napomenuti, znači, interesantno je da se to takve izjave daju sad par dana prije, uoči dana sjećanja.
Vlada je formirala jedno povjerenstvo koje radi na izradi zakona o Vukovaru, mjesto posebnog domovinskog pijeteta. Treba pustiti prvo da se to odradi, da se napravi, da vidi se da li će to proći na Saboru, a ne izlaziti s ovakvim izjavama. Mislim da to jednostavno nema nikakve veze. To je jednostavno samo da digne malo tenzije i da malo udovolji onoj srpskoj nacionalnoj manjini koja živi u gradu Vukovaru. Ali mislim da je to samo prazna priča i da neće ništa od toga biti. Kako ćete obilježiti 18.11.? Kakav je plan? Pa čujte, program za 18.11. otprilike, to je neki 25 minuta u krugu bolnice, znači otprilike uvijek slično. Nakon toga mislim da smo prošle godine odradili jedan kvalitetan posao i to ne treba mijenjati. Znači treba da kolonu predvode branitelji Vukovara, znači ispred branitelja idu obitelji poginulih i nestalih, idu obitelji, znači i majke i sva rodbina koja treba nek vodi tu kolonu od tih ljudi koji su poginuli. Mi svi tvrdimo da idemo na groblje zbog boljih od nas, zbog onih koji su poginuli. Prema tome, uopće nije bitno tko gdje stoji. Međutim, vidim i prošle godine je tako bilo i ove godine. Uvijek neko želi biti u prvom planu. Znači, moja poruka je svi hrvatski branitelji treba da dođu ove godine na stadion. Oni će da predvode kolonu. Ispred nas će da idu obitelji naših poginulih prijatelja, oni će predvoditi, mi ćemo iza njih svi ostali da otići do toga groblja i da odamo počast tim ljudima, znači, koji su dali. Znači, kreće se zapravo sa stadiona u Borovu naselju? Znači, ne, u Borovu, u Vukovaru, na stadionu Vukovara 91 se okupljaju branitelji Vukovara, bez obzira koje su postrojbi pripadali, jer uvijek dolazi do onoga, onaj kaže, on je bio treća brigada, ovaj je bio Varaždinska policija, ovaj je bio Hosovac, ovaj je bio 204. brigada, znači, uopće nije bitno ko je kojoj postrojbi pripadao, svi treba da se pojave na stadionu, odande ćemo otići u krug bolnice i povesti tu kolonu. Volio bih pojasniti malo, jer kažu ljudi, što će nas neko dovoditi na stadion u nekakav zatvoren prostor pa voditi. Znači, iz tehničkih razloga je apsolutno nemoguće svim onim zaštitarima i svim službama koje stoje na ulazu znati tko je vukovarski branitelj. Nama nikome na čelu ne piše da smo mi vukovarski branitelji. Prema tome, da bi olakšali tim ljudima koji rade taj posao, a znate i sami da tog dana baš ne vole ljudi raditi, svi bi volili imati nekako slobodno, moramo im nekako malo olakšati. Znači, red je da se mi okupimo, bez obzira koje su postrojbi pripadali, da odemo, znači, sa stadiona organizirano u krug bolnice, tamo dobijamo počasno mjesto ispred bine i mi predvodimo kolonu. Znači, mi ćemo pustiti obitelji naših poginulih prijatelja da idu ispred nas, mi ćemo iza njih i otićemo se pokloniti tim ljudima koji su dali svoje živote i mislim da su ipak, kako smo mi govorili svih ovih godina, bolji od nas. Gospodine Markuš, vi ste već počeli sa obilježavanjem. 11.11. u Vukovaru je bio treći memorijalni međunarodni turnir u savate boksu u čast palog Francuza Hosovca Jean-Michel Nicolier. Što nam o tome možete reći? Evo, zahvalio bih se, dakle, Savate klubu boksu iz Slavonskog Broda koji već treću godinu i Tomislavu Đakoviću koji već treću godinu to organizirao u Vukovaru uz velike muke i hvala Bogu svake godine uspije. Mi malo pripomognemo. Marijanu bi se htio Pavličeku posebno zahvaliti. Jako puno je pomogao pri ovome. Dakle, zameniku gradonačelnika našeg Ivana Penave. Vidim, svi ste neka složna ekipa već dosta godina. Otkad nema Sabe i Freda Matića, Ostoje Rankovića i Zorana Milanovića u Vukovaru, barem sve štima. Ja bih samo napomenuo da Damira pustim ona da priča. Ima puno onih koji plaču što nema Željka Sabe. Nema ih puno. To su ovi kojima je krivo što branitelji dobivaju stanove. I ti su glasni. Znači, ipak ima onih, koliko god Ivan dobro radi, uvijek ima onih nekih koji će protiv govoriti. Evo, ako plaćete za Sabom, imamo mi maramice ovdje. Možete doći dobiti maramice. Svi vi koji plaćete za Željkom Sabom. Ali dajte vi recite, Markuš, dalje o Jean-Michelu. Dakle, ono što je bilo jako važno, ministar Medved je došao, naš ministar. Konačno, prvi put imamo prvog pravog hrvatskog ministra, dragovoljca Tigra, legendarno od prvog do zadnjeg dana generala Hrvatske vojske i obitelj Nicolier. Dakle, majka je bio je brat Paul Nicolier isto i oni su otvorili taj međunarodni turnir i bila jedna emotivna poruka majke Lilian, dakle, na spomen bisti Jean-Michel Nicoliera na mostu Žanovo i gdje je ona se obratila u ovom stilu, u ovim riječima. Gledala je ministra i sve tamo i gospodina našeg prijatelja Penavu
je rekla da se ne stidi što je Žan bio HOS-ovac, da mi nismo fašisti, da oni nisu fašisti, dakle, jer ona je problema imala u francuskom Vezulu zbog toga što su smatrali Francuzi da je on bio plaćen i da je bio fašista. I njoj je žao što mi to danas, dragovoljci HOS-a, prolazimo u Hrvatskoj, da nas isto, da se dozvoljava, pa čak i koalicijskim partijima da nas prozivaju da smo fašisti. To je nedopustivo. Mi smo hrvatski branitelji, a ne fašisti. Ali Penava, evo, bez obzira na te pritiske, mislim da negdje u uredu ima fotografiju Jean-Michela sa oznakom HOS-a i za dom spremni, međutim, niko se ne usudi reći Penavi da to skida. Ne znam zašto ne bi imao tu sliku, ako je to slika iz onih dana 1991. godine i čovjek je u odori koju je nosio, nema razloga da to nekom smeta, a kamoli da skida. Iako ima, kad smo već kod spomenika Jean-Michel Nicolieu, zna i Damir da je i onda kad je spomenut dignut i kad je taj se most nazvao po Jean-Michel Nicolieu i kad mu je dignuta ona bista pokraj spomenika, da je bilo čak i nekih branitelja koji su govorili što mi dižemo spomenik, ne znam ni ja, nekome ko je došao iz Francuske da se bori u Vukovar. Njemu je dignut spomenik zato što je on došao iz Francuske da se bori u Vukovar, a puno ljudi koji je trebalo Vukovar braniti nije branilo Vukovar ili su otišli iz nekih, ne znam nijakojih razloga, njima znanih. Međutim, nažalost, svi su oni danas pripadnici 204. brigade. E, sad ćemo vidjeti i ono što čekate već dva dana, dragi gledatelji. Nažalost, ima i u Zagrebu onih kojima smeta podići spomenik vukovarskom branitelju HOS-ovcu i da na njemu, recimo, bude znak HOS-a i pozdrav pod kojim je poginuo. To se, nažalost, dogodilo. Policija je izazvala incident na otvorenju spomenika HOS-ovcu Žarku Manjkasu Crvenkapi. Nevjerojatno je da je podignut spomenik HOS-ovcu bez oznaka HOS-a i da su privedena djeca hrvatskih branitelja zato jer su izvjesili zastavu HOS-a i upitali gdje je nestao pozdrav pod kojim je Crvenkapa poginuo. Biti ću korektan i reći ću da sam danas razgovarao s visokim izvorom u ravnateljstvu policije i da je policija intervenirala na zahtjev službe koju su angazirali organizatori. Prema tome, sami dođite, dragi gledatelji, do svojih zaključaka tko je kriv za ovu sramotu. Legendarni Žarko Manjkas, zvani Crvenkapa, iz Zagrebačke Dubrave 1991. godine otišao je u pakao Vukovara. Braneći grad heroj kao pripadnik HOS-a, junački je poginuo 10. studenog. 26 godina kasnije zasluženo je dobio svoj park u Dubravi. Park Žarka Manjkasa Crvenkape krasi i njegov spomenik. Međutim, na spomeniku nema oznake pod kojim je poginuo. Nema ni pozdrava za dom spremni kojim su HOS-ovci branili Vukovar. Zašto spomenik poginulom HOS-ovcu nema grb HOS-a na sebi? To pitanje molit ću da svi koji ne znaju odgovor na njega upute gospodinu Andreju Plenkoviću, premijeru Vlade Republike Hrvatske. I on će najbolje o to odgovoriti. A kome zapravo smeta grb i pozdrav pod kojim se borio naš Crvenkapa i poginuo na kraju krajeva? Danas smo svi svjedoci pogrešnih politika. HOS-ovac nema HOS-ovog grba, kako je to komentirate? Kako nema, pa Žarko Manjka Crvenkapa je bio pripadnik HOS-a i heroj HOS-a. Da li nas pomoći da nema HOS-ovog grba? Jel vas to smeta? Pa ima sve ono što su dečki htjeli da stavine. Zašto danas ovdje nema vukovarskih HOS-ovaca? Gospoda su izašla prije 7 dana iz ovoga sustava organizacije. Svečano otvorenje spomenika Crvenkapi u potpunosti je zasjenio skandal koji je izazvala policija, potpomognuta organizatorima ceremonije. Skupina mladih domoljuba, djece hrvatskih branitelja, došla je na otkrivanje spomenika sa zastavom HOS-a i pratećim transparentom komu smeta pozdrav za dom spremni na Crvenkapinom spomeniku. Pa
podrška čovjeku koji je poginuo za Hrvatsku, za ovo tu što ovdje piše, kao jedan Hosovac, kao jedan hrvatski. Ne smeta što nema grba Hosa na svojom? Svakog ovdje normalno čovjeka smeta što ga nema, zašto je on poginuo zato u toj postrojbi, jasno? Zašto smo tu? Da damo čast našem poginulom Crvenkapi, s time da smo jako ožalošćeni s time što nema na spomeniku Hosovog grba niti znaka za dom spremni koji je on ponosno nosio i po čim je znakom poginuo. Kakav će dojam steći budući naraštaj gledajući ovaj spomenik? Da Hrvati poštuju svoje domoljube, svoje branitelje koji su dali život za Hrvatsku, za slobodu Hrvatske. Morate zatvoriti zastavu i maknuti se sa javnog okupljanja, napravili ste prekršaj. Nismo napravili prekršaj, ovo je legalna zastava Hrvatske vojske. Manjkas je poginuo pod ovim grbom na kapi, a vi ga niste stavili na spomenik. Kome to smeta, ne znam. To trebalo biti, a ne. Ali ne možete micati Hosovu zastavu na otvaranju parka jednom Hosovcu. Kako je to? Ovo je hrvatski znak. Nemojte. Sve u redu. Sve u redu. Sve će biti. Mjesto ljubavi, mjesto smrti. Što kažeš na ovdje da te tjeraju? Zlatko Tomić. Molim. Što kažeš na ovdje da te tjeraju? Pa što reći? Jel mi živimo u slobodnoj Hrvatske ili ovo je još uvijek Juga? Jel četnici vladaju Hrvatskom ili možda Hrvati? Uzimo vlast u svoje ruke i oslobodimo se od gamadi. Mjesto spokojne smrti, kao što se ljube krv i zlato. Ovdje su svi moji stajali. Ne, niti slučajno, ne. Ovo je legalna zastava Hrvatske vojske koja je stvorila našu državu. Sve, molim te, sve je u redu. Zastava je u redu, međutim transparent dole, možete umjeti? Zašto bi trebao transparent ići dolje? Mi pokušavamo ukazati na jedan veliki propust, na jednu veliku nepravdu. Ovo je progon hrvatskih branitelja, ovo nije u redu. Evo, moj otac je bio u 204. Vukovarskoj brigadi, borio se zajedno sa Hosom. Hos je nosio oznake svoje koje je nosio za dom spremni i HSP je pisalo dolje i sve. Maknite transparent. Jel vas možemo zamoliti kao organizatori? Jel vas možemo kao takvi zamoliti? Završit ćemo kod moracije, mi ćemo vidjeti. Dobar dan. Ajde, budite ljubavi, sam da malo popričamo, vi se dozvali na... Dođite vam samo malo do vas, ajde. Dođite. Pa zašto? Ne, dođite samo malo. Zbog koga to ispod što piše, sam da popričamo, dođite, ajde. Da ne stvaram nikakve scene, ajde. Ajde, dođite vam. Ajde, Jure, drži. Nemojte njega zvati, zastava je moja, tako da. Dođite vam, da popričam sam vam, dođite vam. Nije potrebno. Zastava je u redu, polako, zastava je u redu, sam zbog NATO. Čekaj, kod ovdje odvodite. Polako, ne odvodimo ih, dođite vam. Što njih zabranjujete? Ma nije nikakva zabrana, molim se, nemojte, dođite vam. Evo što kažeš, evo... Već sam komentirao, nemam drugih komentara. Ovo je progon Kosovaca koji su najveći obol dali u Domovinskom ratu, uz Tigrove naravno i sve ostale brigade, ali definitivno najveći obol. Hrabre mlade ljude pokušali su maknuti sa svečanosti usred intoniranja hrvatske himne, a policija ih je kasnije na prijevaru odvukla do Marice i privela u policijsku postaju u Dubravu. Studentica Barbara Turko svemu je na svom Facebooku napisala: Došao je Petar Janjić Tromblon i zamolio me da skinem natpis i vratim se sa Hosovom zastavom. Rekla sam mu da ću to učiniti samo iz poštovanja prema njemu kao vukovarskom branitelju, uz primitbu da ne razumijem zašto je moj natpis problem. Počela sam odvezivati natpis, ali čim je Tromblon otišao, utrpana sam zajedno s prijateljima u Maricu i odvedena u postaju. Natpis mi je oduzet s obrazloženjem da sam isticala neprimjerenu parolu. U policiji si je neki nadređeni malo dao oduška na meni, kad je skužio da sam Međimurka, ironično me pitao tko me naučio da sam tako žestoka, jer je Međimurje poznato komunjarsko gnjezdo. Rekoh mu da se to ne uči, već se prima s majčinim mlijekom. Sljedeći nam se rugao kad je vidio da smo prijatelji ja 96. godište, uz komentar što vi izvodite, pa vi ste 90. bili u pelenama. I naravno, sve to uz podrugljivi smiješak. Rekoh mu da moja mladost ne podrazumijeva valjda da mogu dopuštati njegovo iskrivljavanje povijesti. Čeka nas sud, ali rasturit ćemo ih sve. Hos i pozdrav za dom spremni jesu i uvijek će biti dio naše slavne povijesti. Protiv mlade i hrabre djevojke te njezinih prijatelja, djece hrvatskih branitelja, policija je podnijela prekršajne prijave.
Zanimljivo je da ista ta policija u Zagrebu nije intervenirala prilikom isticanja bolševičkih komunističkih obilježja i obilježja propale Jugoslavije te agresorske JNA, a u Borovu selu kraj Vukovara već danima čuvaju spomenik četnika Vukašina Šoškočanina, odgovornog za pokolj 12 hrvatskih redarstvenika. Gospodine Markuš, reći ću evo sad prvo gledateljima, djeca hrvatskih branitelja dobili su ukupno 4 prijave. Heroji, mladi heroji, 96. godište, su Juraj Njegovan, Zoran Filko, Igor Došen i Barbara Turk. Redakcija Bujice podmirit će im apsolutno sve troškove, budu li kažnjeni uz pomoć naših iseljenika iz Kanade i Australije koji su se već javili i odvjetnika Davorina Karačića koji će ih zastupati pro bono u daljnjem postupku. Gospodine Markuš, zašto niste sudjelovali vi kao vukovarski HOS-ovac na ovom događaju u subotu? Prvo bih htio pozdraviti Barbaru i cjelokupnu ekipu koja je stala ponosno dok nas tamo ostalih HOS-ovaca nije bilo i koji su branili čast i ponos HOS-a. Ja vam se divim. Evo, jučer sam bio, sinoć sam bio s njima i to su izuzetni mladi, rodoljubi, domoljubi. Hvala Bogu da ih imamo. Svi preživjeli HOS-ovci, branitelji Vukovara i Bogdanovaca smo se pismeno ogradili od ovoga projekta, znači što je tamo rađeno, jer bez pozdrava s kojim je Crvenkapa poginuo ne dolazi u obzir nešto tako raditi. Potreban je park u njegovo ime, čast, sve je to pet. Međutim, način na koji je to napravljeno je sasvim nepošten. Ja pozivam sve te Indijance i organizatora i sve ove Indijance koje sam vidio oko nje, koje su dolazili, molim vas makite to, i policiju pozivam. U četvrtak oko 11 sati dolazimo mi vukovarski HOS-ovci, branitelji Vukovara i Bogdanovaca u spomen park Žarku Manjkasa. Dajte, molim vas, pojavite se. Pojavite se tamo, doćemo sa zastavama HOS-a, sa oznakama HOS-a, pa ajde da se vidimo malo. Gospodine Josiću, već viđeni teror koji je za vrijeme Ostoje Rankovića provođen nad pripadnicima stožera za obranu hrvatskog Vukovara i vi ste dobili prijave i Cule i svi drugi. Vrlo podmuklo ovdje je došlo do reakcije za vrijeme intoniranja himne. Nisu pustili djecu na miru, niti da odstoje s rukom na srcu tijekom intoniranja himne. S time da ću ponovo biti korektan i reći da mi je visoki izvor iz ravnateljstva policije danas neslužbeno potvrdio da je policija intervenirala na nagovor organizatora i njihove redarske službe. Ne ulazim sad u detalje, međutim, iz toga ispada da je Tromblon na neki način izmanipulirao te klince. Nek me opet tuži slobodno, pa ćemo onda i pričati viceve koji se pričaju na njegov račun u Vukovaru. Ali ovo nije za vic. Kako vi gledate na ovo? Meni je uopće žalosno da se vodi polemika oko HOS-ovog znaka i oko pozdrava za dom spremni. Znači, to je međunarodno priznat znak koji se nalazi u veteranskim asocijacijama, kojeg je čak i verificirala Savez antifašista. Prema tome ja nemam uopće, mislim, to je za mene apsolutno legalno. Mene brine ona druga slika koju sam vidio, znači da s jedne strane smeta nam znak HOS-a, smetaju nam izgleda i branitelji, smetaju svi oni koji su Hrvatsku domovinu branili, a oni izgleda koji su Hrvatsku domovinu napadali, njih čuva i dan danas policija. Pa da je Šoškočanin znao da će njega tako hrvatska policija zorno čuvat, on bi možda dva put poginio. Možda ne bi ni pucao na hrvatsku policiju. U to sumnja. Tko je bio Žarko Manjkas Crvenkapa? Markuš, borili ste se s njim. Od vas 58, 25 vas je poginulo, pa to je više od pola. Tako je, troje imamo nestalih, Jadranko Anić Antić, Duško Smek i Francuz Jean-Michel Nicolier. Damir Radnić je bio zapovjednik dakle Crvenkapu. I ovaj organizator se sudi nešto Radniću prigovarati, ne znam šta, oni njega u životu nisu vidjeli. Dakle, bez nas... Koga? Samo malo radi gleda. Tromblon, znači, proziva Radnića za njegov intervju što je objavio iza čega mi stojimo, dragovici HOS-a koji su preživjeli, dakle, taj pakov Vukovara i Bogdanovaca. A očitovat ćemo se, dakle, u četvrtak oko svega toga malo i na drugačiji način, jer dosta je bilo toga. Dosta nećete je bilo više toga. Trpeti ovu nepravdu. Mislim... Zašto? Koji su motivi po vama? Evo, sad ja pitam kao novinar. Koji su po vama motivi da se netko miješa, recimo, ko nije pripadnik HOS-a u podizanje jednog spomenika? S time da ću podsjetiti da u vrijeme strahovlade
Ostoje Ranković i Zorana Milanovića su iz MUP-a prigovarali pripadnicima Lučkog zato jer imaju onaj mač sa grbom koji počinje sa prvim bijelim poljem. I dečki iz Lučkog su najnormalnije poručili tadašnjem Milanovićevom ministru: ako ti se ne sviđa naš grb, ne moraš nam doći na godišnicu. Bili su jedinstveni. Međutim, kod HOS-a se stječe dojam da nisu svi jedinstveni i da je to bio jedan od razloga zbog kojih je došlo do ovakvih skandala. Slažem se. Nažalost, to je opće poznato u Hrvatskoj. Preko 1400 udruga imamo iz Domovinskog rata. Zaista previše to je. I svako želi biti predsjednik i ne znam, moramo zatomiti neke svoje stvari i krenuti po jednom jedinstvenom cilju, a to je očuvanje digniteta, ponosa svih naših poginulih suboraca koji više ne mogu govoriti i Domovinskog rata i same Hrvatske. Mi štitimo i dan danas dakle, našu lijepu domovinu. Ja stalno govorim, rat nije gotov, samo se drugačije vodi. Protiv nas se permanentno vodi prljavi specijalan rat u kojem je preko 2800 hrvatskih branitelja počinilo suicid. Znate zašto? Ne zbog PTSP-a, zbog nepravde koju doživljavamo od Oluje do svih ovih godina. Na ovakav način. Na ovakav način, tako. Kako bi reagirao, vi ste poznavali, znači Žarka, kako bi Crvenkapa reagirao na ove klince što nisu dali? Vidimo djevojku iz Međimurja koja ne da zastavu HOS-a i ne da transparent. Pa gledajte, a svi oni Indijanci okolo gledaju šutke kako se ona brani, legalno se brani od svih onih tamo koji su došli po nju, od organizatora do policije. Svi oni gledaju šutke, pa sram ih može biti. Sram ih može biti da jednu djevojku dopuštaju, da je policija tamo odvede, da je prevede, da zapisuje ne znam šta. Pa kako su mogli to tamo mirno gledati? To mi nije jasno. Što je to s nama Hrvatima? Ja ne volim braniti Plenkovića u ovim slučajevima, međutim, ispada Tromblonu sad kriv Plenković. Pa kakve veze Plenković ima sa ovim? Ako je znao da neće biti na spomeniku znaka HOS-a i pozdrava za dom spremni, zašto je pristao na podizanje? Tako je. Pa dajte pogledajte što piše na spomeniku. Pa ima jedna velika neistina. Pa on nije poginuo u proboju iz Vukovara, nego iz Bogdanovaca. Na spomeniku piše, evo sad sam vidio. Znači potpuni diletantizam. Oni pojma nemaju o kome se radi i oni pojma nemaju da je Žarko bio ponosan na taj za dom spremni. Pa mi smo išli poti četnika i dobar dio nas je došao nenaoružan u Vukovar. Samo smo to imali, to, ljubav u srcu. Mi smo se branili ljubavlju protiv strahovite mržnje i agresije na Hrvatsku. Jel? I sad nas neko brani to. Pa pogledajte, pa mi smo mirni ko bebice smo mirni. Ali ako upoznaju bijes ratnika, vjerujte mi, neće biti dobro. Neka nas puste na miru i naše mrtve i nas žive. Pustite nas na miru, molim vas. Mogu ja samo... Recite, Osiću. Kad smo već oko toga... Znači, vodi se spora oko toga nekog znaka, iako ja ne znam zašto. Međutim, imamo i našeg pjevača Marka Perkovića Thompson koji ima jedan veliki problem. Znači, čovjek je 1991. godine snimio jednu pjesmu Bojna Čavoglave koju zna svako dijete u Hrvatskoj. Međutim, svaki puta nakon nekakvog koncepta dolazi policija i piše mu prijavu. Ako ta pjesma nije u skladu sa hrvatskim zakonom, trebamo je zabraniti. Ali međutim, znaju i oni sami, ako se nešto zabrani, onda će to tek izazvati znamo što. Znači, ako imaju hrabrosti, nek zabrane tu pjesmu. Ako ne, nek puste čovjeka, nek pjeva. U svemu mi je najžalije rodbine, znači brata Manjkasa Crvenkape, majke, mislim, užas jedan. Nešto što je trebalo biti lijepo i dostojanstveno, pretvorilo se u skandal. Biti on nema brata, on je ovaj, to je bio stric ili ujak mu je tamo. Digresija, rodbine. Da, ali okej. Okay. Ali oni koji su... Nema frke. Oni koji su dolazili i pokojnoj majici njegova, to je bio Ivica Jurčan, to je bio Damir Radnić i prijatelji njegovi iz Dubrave. Pozdravim ih ovim putem jako puno. Dečki iz njegova kvarta koji su isto branili Hrvatsku nisu bili s njima, ali su bili na drugim dijelovima. Nije rad bio samo Vukovar, ja to uvijek njima govorim, ono i ponosa sam na njih. Tako danas kada nešto tako neko radi, a pojma nema ništa o njemu, pa to je zaista cirkus. Mi smo navikli na neke cirkuse, ali kad se radi o našem mrtvom suborcu, vjerujte mi, taj cirkus će nekom itekako pristesti. Vrlo uskoro. Ko je taj netko? Pa Petar Janić Tromblon, znači, koji se dao dozvolu da se miješa. Dobro je da mi radi što naš zapovjednik opisao. Zamislite da mi HOS-ovci sad idemo jednoj legendi Tigrova, Damiru Tomljanoviću Gavrana, idemo raditi neku spomen ploču i zaboravit ćemo Tigra, recimo, stavit ćemo sve ostalo, ćemo Tigra maknuti. Evo, nešto mi se ne sviđa taj Tigar. Pa što radimo mi? Zašto on to radi? Pa nije mi jasno, ako se on nečega boji, ali ja nemam pojma čega se boji. Pa evo, ja hodam svuda po svijetu sa oznakom HOS-a, svuda smo cijenjeni i priznati sve postrojbe, ne samo naravno HOS, da ne bi ja sad samo
Svi hrvatski vojnici smo u svijetu priznati. Jedino u Hrvatskoj je to nekakva bojazan, strah. Čega, ljudi moji? Spomenut ću ovdje ime, dragi gledatelji, gospodina Dražena Curkovečkog. Čovjek je također hrvatski branitelj. Imao je na kapi oznaku HOS-a. On je hrvatski ratni vojni invalid. Tražili su od njega da skine to tamo, tako da ovo što se dogodilo ovim mladićima i ovoj djevojci nije slučajno. Sve je to bilo namjerno isplanirano, kako u Zagrebu ne bi bilo spomenika sa oznakom HOS-a i Za dom spremni, vjerojatno kako bi se izbjeglo ono što se dogodilo u Jasenovcu. Pa ja ću morat najaviti, oprostite, sad si malo uzeo za riječ, pa ja ću morat najaviti uskoro jedan malo jači mimohod HOS-ovih, znači postrojbi ili kako ljudi, kako god hoćete, sa oznakama HOS-a u Zagrebu, ali svi simpatizera u majicama HOS-a. Dakle, sve ćemo pozvati u Hrvatskoj. Dođite, budite iza nas, da se prošećemo i po gradu Zagrebu, da nas gledaju, jer mi smo branili grad Zagreb. Poruka svim hrvatskim braniteljima, danas je HOS na udaru, sutra će biti Tigrovi, Gromovi, 204, sve. Ovaj udar na Hrvatsku, pobjedničku vojsku, on je udar na HOS. Josić nam je već najavio ono što ćete sada vidjeti, to je ekskluzivna snimka. Dragi gledatelji, imamo ih još, pustit ćemo neke i u srijedu, neke u petak. Već smo rekli, ratnom zločincu Vukašinu Šoškočaninu, koji je bio jedan od ključnih četnika koji su sudjelovali u pokolju 12 hrvatskih redarstvenika, hrvatska policija čuva mauzolej u Borovu selu. Međutim, kamere Vinkovačke televizije otišle su i korak dalje i za nas, za Bujicu, snimile jednu strašnu snimku. Pazite sad, vidjet ćete prilog u kojem ćete vidjeti kako, vjerovali ili ne, hrvatska policija u Trpinji pokraj Vukovara čuva kamen temeljac za spomenik na kojem doslovce piše poginulim borcima i žrtvama rata 91. godine, meštani Trpinje. To piše na ćirilici. Naravno, ti borci nisu hrvatski branitelji, nego četnici koji su napadali preko Trpinje i Trpinjske ceste Vukovar. Prema tome, hrvatska policija čuva kamen temeljac za četnički spomenik. Pogledajte. Gospodine Josiću, s jedne strane imamo djevojku i tri mladića koji dobivaju prijavu zbog zastave HOS-a i transparenta u Zagrebu. S druge strane imamo hrvatsku policiju, evo, snimili smo video da ne kažu da lažem, koja čuva kamen temeljac za spomenik četnicima. Ovo je da čovjek ostane bez riječi. Znači, ovo je nemoguće. Moguće. To se može dogoditi samo u Hrvatskoj. Ja mislim, ni u jednoj državi na svijetu da se tako nešto ne može dogoditi. Znači, nama smeta znak postrojbe koja je učestvovala u Domovinskom ratu, koja je legalno, međunarodno priznata i tu se vodi nekakva polemika. Oko ljudi koji su, znači, taj Šoškočanin on je direktno sudjelovao, znači, u zločinu u Borovu selu gdje su ubijeni od 12 policajaca, njegov spomenik čuva policija. Znači, prijatelji od onih ljudi koji su poginuli 1991. godine čuvaju spomenik od onoga koji ih je ubio. I onda neko kaže hrvatski branitelji su povlašteni. Pa ja mislim oni koji su napadali Hrvatsku, koji su činili ta strašna zlodjela, silovanja i ne znam nija što, da su u povlaštenijem položaju nego mi. Njima danas ne fali ništa, oni mogu raditi što god hoće. Vidimo i sami da je hrvatska policija ih čuva. Prema tome imam osjećaj da je to samo jedna farsa i laž kad se kaže da su branitelji povlašteni. Oni koji su napadali, uništavali i ubijali, oni su u povlaštenom položaju i danas su zaštićeni, što bi rekli, kao medvjedi u zoološkom vrtu. Ja sam nedavno razgovarao sa službenicima nekakve policije koji su mi
tvrdili da se i dan danas u nekim selima oko Vukovara živi bar 20-30 ljudi koji su učestvovali u onome što je se događalo na Ovčari. Znači, ako naša policija, ako naše službe znaju da ti tamo ljudi žive i ne privodi i ne procesuira i ne istražuje, ali ne mogu njih istraživati kad nemaju vremena, moraju mene i Damira pratiti i prisluškivati. Prema tome, ne mogu se sad baviti sa nekim drugim stvarima. Ja ću opet biti sad korektan. Ja sam informaciju o ovome o Trpinji dobio iz policijskih krugova i mogu reći, Damire, da je nekim interventnim policajcima iz Nuštra zapravo strahovito neugodno. Ljudi imaju naprosto egzistencijalne probleme, kredite, familije. Prijeti im se otkazom ako bi, recimo, odbili ići na stražu ovakve vrste. S druge strane, u toj miješanoj policiji ima i Srba kojima je vjerojatno drago što čuvaju takve kamene, temeljce i spomenike. Jako žalosno, a sjetimo se Igora Gilje. Sjetimo se i Pajićića isto, što se dogodilo. Dakle, našim ljudima kako se prošli od svega toga, od takve represije nevjerovatne. Ja ću iskoristiti priliku pozvati sve hrvatske branitelje, HOS-ovce, dakle sve simpatizere HOS-a 18.11. u pola 11 na mostu Žana Mišela Nikolijera se okupljamo. Svi pod zastavu samostalne satnije HOS-a Vukovar i molim vas krenite za nama sa našim i za naših, dakle, hrvatskih branitelja Vukovara i poslat ćemo jednu poruku mirno i dostojanstveno svima da je bilo dosta. Što se tiče progona HOS-a i simpatizera i ovih mladih i Thompsona i tako dalje, dosta je bilo. Da vidimo sad još tri fotografije, vrlo su ekskluzivne, komentirat će ih moji gosti pred kraj emisije. Sada ćemo vidjeti autobusno stajalište u Trpinji, dragi gledatelji, nakon što nije odigrana utakmica Zvezde i Sinđelića. Ovo je također zataškano u medijima. 4S, Srbija i Vukovar na ćirilici. Ovo nije objavila Hrvatska televizija, ovo nije objavila ni jedna televizija, ni jedna emisija. Josiću, molim vas, komentar. Ovo je bio srpski odgovor u Trpinji na zabranu utakmice. To je apsolutno nečudi. Mi govorimo unazad 3-4 godine o tim stvarima. Znači, to je svakodnevna pojava. Ja vjerujem da oni svi ja vam garantiram da se 91. godina može ponoviti danas, da sve što je se 91. godine događalo, da bi se događalo i danas, jer ti isti ljudi koji tamo žive bi napravili iste te stvari. Kad sam gledao te sve stvari malo prije što sam vidio, znate što, ona rečenica od Hamleta je toliko poznata, kaže nešto je trulo u državi Danskoj. Ja bih mogao reći ništa nije zdravo u državi Hrvatskoj. Vidjet ćemo još jednu fotografiju. Prije nekoliko dana ona je snimljena u Beogradu, dragi gledatelji. Vidjet ćemo fotografiju na kojoj skupina vrlo mladih Srba kažu na ćirilici Vukovar nikada neće biti, pa onda na latinici Vukovar. Potpisali su se kao zavetnici. Markuš, što vi kažete na ovu poruku iz centra Beograda od prije nekoliko dana, očito povodom 18. studenog? Ma da, znate, budale nije teško naći, oni same dođu. Ovo je hrpa budala, idiota, ma lako se mi s njima riješimo. Jer nama se problem naši danas. Što ćemo mi sa našima? Kako ćemo mi s njima? Kad su problem naši, problem je sigurno, ima ih i u redovima policije. Sad, dragi gledatelji, ćemo vidjeti fotografiju snimljenu na Marakani. Zamislite ovo, pomoćnik načelnika za graničnu policiju, policijske postaje Vukovar, Nikola Živković, imenom i prezimenom, snimljen na Marakani sa zvezdinim šalom. Znamo da su Delije poznati četnički navijači. Ovaj čovjek radi u vukovarskoj policiji, on je pomoćnik načelnika za graničnu policiju. Pa taj bi mogao preko granice sutra da je rat pustiti oružja i oružja ovima koje bija Srpska kontrolira po Vukovaru. Pa mene ne brine to što je jedan stariji gospodin naših godina ili malo stariji se slikao sa zvezdinom zastavom, jer oni, mi znamo jako dobro kako oni razmišljaju, što misle. Pretpostavljam da znamo otprilike i što su radili tih godina kad je bio rat. Međutim, ona druga slika me jako brine, gdje je mladež srpske nacionalne manjine, a to vam je najveći problem zato što ta djeca ne uče hrvatsku povijest. Oni ne znaju da je bio domovinski rat, oni ne znaju ko je izvršio agresiju na Hrvatsku, ne znaju što je se događalo tih godina. Prema tome, sa našim sustavom školovanja kakav mi imamo u Hrvatskoj, mi smo od mladih ljudi srpske nacionalne manjine napravili veće ekstremiste nego što su njihovi roditelji bili.
To svjedoče i brojni Facebook statusi. Tamo se pojavljuju u zadnje vrijeme i motorne pile i prijetnje oružjem. I policija uopće to ništa ne radi. Ali ono što me zaintrigiralo kod vas, kada ste malo prije rekli za DORH i neke istrage koje se vode, ja pouzdano znam da se vode neke istrage oko ratnih zločina. Međutim, evo, policijski službenici koji rade te istrage, njih se poziva u DORH na razgovor, optužuje ih se za curenje informacija, a oni se zapravo boje zato jer su im neki ljudi iz naših službi prijetili da nije dobro zbog koalicije sada procesuirati recimo pokajnike iz Negoslavaca i tako dalje, koji znaju gdje su tijela naših ubijenih sa Ovčare. Znači, hrvatska vlast to zna, međutim ne čine ništa ili nije popularno sad to činiti kako se ne bi poljuljala vladajuća koalicija, Josiću. Ja ne bih rekao da to nije sada popularno. To nije bilo nikada popularno. Znači, opstrukcija pravosuđa u procesuiranju ratnih zločina znači ide unazad 20 godina. Nema veze sa ovom današnjom koalicijom. Znači, od početka samog se to opstruira. Ima masu slučajeva koji leže na sudovima u nekakvim ladicama koji ne žele da se vade. Mi znamo i sami da ima masa ljudi koji je u Vukovaru učestvovala u raznim stvarima. Već je nebrojeno puta i javno rečeno, čak su pokretane i tužbe nekakve i nešta i nikako se tih ljudi ne mogu maknuti zato što to politici u Hrvatskoj ne odgovara. Nažalost, mi smo dozvolili da se istina koju imamo, a imamo stvarno istinu da možemo pričati svakodnevno, da ne moramo ništa izmišljati, mi jednostavno dozvoljavamo da nekakvi drugi ljudi pišu povijest i da iskrivljavaju istinu. A znate kako je ono, ako stalno se priča i ponavlja neistina, danas će, preko sutra će i ona biti istina, ali će ljudi povjerovati u to. Ja bih volio da neki drugi ljudi pišu povijest, da se govori. Ja bih volio udžbenicima da jasno stoji što, kako i zašto. Međutim, vidimo iz posjeta memorijalnom centru, znači kaže dolaze sva djeca iz Hrvatske u posjet Vukovaru, u posjet memorijalnom centru i uče povijest, imaju sate povijesti i uče o Domovinskom ratu. Nažalost, ima onih škola iz raznih gradova iz Hrvatske čija djeca ne moraju doći u Vukovar, oni ne moraju da uče o tome što je se događalo 1991. godine. Oni idu svake godine na proslavu u Srb i slave tamo dan. Ne znam, nija. A dajte nešto, kad ste već to počeli pričati, ovdje je bilo tema spomenika, pa između ostalog i Jean Michelu i Crvenkap i tako dalje. Vi ste često u Istri, čisto privatno, gospodine Josiću. Kakve spomenike diže Istra? Jer kad pričate o tim školama, meni se javljaju upravo učitelji iz Istre koji bi vrlo rado vodili djecu u Vukovar, a onda recimo ravnatelji škola koje postavlja IDS ne daju takve izlete iz Istre. Zašto je to tako u Istri? Ja mislim da njih Vukovar ne zanima. Ima tamo pravih ljudi, ima tamo pravih domoljuba, ima tamo puno i branitelja. Nažalost, politika je ta koja vodi, a politika istarska mislim da ne osjeća apsolutno ništa prema Vukovaru, niti bilo kakav pijetet, niti njih zanima tamo Domovinski rat. U zadnje vrijeme ja sam prolazio i prođem kroz tu Istru i vidim svega i svačega. Znači, diže se svake godine niču novi spomenici partizanima. Međutim, svi ljudi zaboravljaju da ti partizani, ali ta petokraka je uništila i srušila Vukovar zajedno sa kokardom. Mi ćemo na kraju u našoj državi zabraniti HOS-ov znak, nećemo zabraniti ni kokardu, nećemo zabraniti ni petokraku. Ne bi se čudi jednog dana da dođe nekakav upit i da se skine i ona šahovnica sa naše zastave, ali će vjerojatno danas, sutra i to nekom smetati. Gospodine Markuš, ono što je interesantno, spominjali ste Tomu Medveda prije. Čovjek je vrlo pažljiv i osjetljiv na sve te stvari. U protokolu oko Crvenkape bilo je predviđen dolazak ministra, pa i recimo doktora Zlatka Hasanbegovića kao zastupnika u Skupštini grada Zagreba. Oni nisu došli. Zašto nisu došli? Za Hasanbegovića znam da će s vama biti u četvrtak u 11 sati. Izgleda je i ministar vidio da tu nešto ne štima. Što se dogodilo? Da, jako sam sretan što nisu tamo bili, jer to su dva vrlo ispravna čovjeka. Ja jako vjerujem u te ljude. Ja bi također pozvao ovdje hrvatsku policiju. Pitam se kad ćete doći u Borovo selo i pretres to polučetničko mjesto i povezite 2-3 kamiona prazna, a vraćate se puna oružja. Jer kad su našu legendu Steva Culeja, hrvatska policija onako pretresli i uzeli mu oružje za koje ima dozvolu, pa najmanje za očekivati da odu i u to polučetničko selo
i da to prečešljaju, ja vam se kunem, dva kamiona najmanje oružja će napuniti. Pita se kako ćete to napraviti. Za kraj, gospodo, zahvaljujem vam. Bilo je evo i lijepih stvari od povratka vojske do ovih manje lijepih stvari. U svakom slučaju vjerujem da smo emisijom pridonijeli razbijanju medijske cenzure i tome da u Vukovaru i ove godine bude više od 100.000 posjetitelja 18. studenog. Hvala vam lijepa Josiću, hvala lijepa Markušu. Hvala. Za kraj dvije najave. Dakle, ponovit ću, u četvrtak ujutro između 10 sati i podneva u parku Žarka Manjkasa Crvenkape u Zagrebačkoj Dubravi okupit će se vukovarski HOS-ovci, njegovi suborci. Dođite, dragi ljudi, u što većem broju. Dođite sa oznakama HOS-a, ovakve kakve na rukavu ima Damir Markuš. Dođite sa zastavama HOS-a. Nitko vam ih neće smjeti skinuti. Je li tako, Markuš? Dobro. I druga najava, udruga specijalne policije iz Domovinskog rata. Ovim putem vas obavještava kako će se istog tog četvrtka, nešto kasnije, u 19 sati, u dvorani Vijenac Nadbiskupskog pastoralnog instituta na Kaptolu 29A, dakle u 19 sati, održati promocija fotomonografije Specijalna policija o Domovinskom ratu. A toj promociji prethodit će Sveta misa zahvalnica u Zagrebačkoj katedrali u 18 sati. Ovim svečanostima obilježava se peta obljetnica oslobađajuće presude hrvatskim generalima Mladenu Markaču i Anti Gotovini. Uz dva generala, svetoj misi zahvalnici u 18 sati i promociji monografije biti će nazočan i najviši državni vrh. Prema tome, dragi gledatelji, u četvrtak u 11 sati svi u Dubravu, u 18 sati svi u Zagrebačku katedralu, a naravno u subotu svi u Vukovar. Hrvatice i Hrvati, hvala lijepa na pozornosti i doviđenja.